Sretan dan državnosti svima vama, svim gledateljima i sve najbolje za Tijelovo. I zbilja nam je bila ideja da ovako ovdje današnji dan obilježimo i pokažemo našu viziju otvorene, tolerantne, pristojne Hrvatske, Hrvatske koja spaja, i to je naša lista, Fair Play lista ovoga broj 9. Ono što je važno za današnji dan reći, dakle, da ovdje igraju dvije vrlo ozbiljne ekipe, naravno na pobjedu. Ekipa Fair protiv ekipe Playa. Izvijestit ćemo vas, naravno, kakav će rezultati biti na kraju. Ali ono što mislim ipak da je najvažnije, sasvim sigurno igrat ćemo po pravilima, nećemo dozvoliti da nas nitko posvađa, nećemo vikati jedne na druge, već je današnji dan i do kraja ove kampanje biti u skladu sa onime kako živimo svaki dan, a to je, dakle, prije svega jedna normalna, iskrena, otvorena, tolerantna Hrvatska. Naravno da ovih dana čujemo različite ideje krajnje desnice. Nažalost, evo, mogu reći da se čujem i sa kolegama iz Europskog parlamenta, u nekim drugim državama članicama, kakva je situacija u velikim državama, nevažno da li je to Francuska ili Njemačka, da ne pričamo o gospođi Le Pen ili o AFD-u, koji, nažalost, dobro stoje po anketama. I zato, evo, tu ću završiti, zato, dakle, je važnije nego ikada na ovom referendumu o budućnosti Europe izaći 9.6. na izbore, kako ne bi onda 10. ne daj Bože pitali se i glavom udarali u zid gdje sam bio 9.6. i kako bi mirne savjesti mogli ovakvu Europu nastaviti graditi. Ovakvu Europu koja uključuje, Europu koja prepoznaje različitosti, Europu koja ujedinjava, i to je naš današnji motiv ovog druženja. Hvala još jednom ako imate. Zato, dakle, ajmo malo unatrag. Gdje je bio najveći postotak odaziva u Domovinski rat? U kojoj županiji? U Istarskoj. Znači, pokazali smo kad je najteže, kako se brani Hrvatska, pokazujemo danas radom, plaćanjem poreza, poštivanjem, naravno, svih žrtava, ali i ujedinjavanjem. I ne dozvolim da nas nitko, pa ni premijer, dijeli.